Nerazjašnjene okolnosti oko brutalnog ubistva dogodišnje Dan Kilić iz Bora i dalje privlače pažnju javnosti. Kako se istraga produblje, pojavljuju se novi dokazi, svjedočenja, kontradiktorni iskazi osumnjičenih Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića dodatno komplikuju slučaj. Slučaj Dan Kilić izazvao veliki interes javnosti i medija zbog svoje tragične prirode i brojnih nesnoća. Više javno tužilaštvo u Zaječaru vodi detaljnu istragu koje se ispituju različiti svjedoci, među kojima su radnik MTS-a koji je učestvovao u potrazi nestalom djevojčicom i mještanin sela Banjsko polje, gdje je djevojčica posljednji put viđena. Također svjedočili su bivši direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod iz Bora, Goran Pavić i prijatelj jednog od osumnjičenih Srđana Jankovića. U svjetlu novih dokaza uskoro se očekuje novi krug ispitivanja osumnjičenih i svjedoka. Kako saznajemo od izvora bliskih istrazi, bit će ispitano nekoliko novih osoba, dok će se pojedini raniji svjedoci ponovno naći pred istražnim organima. Postoji mogućnost da će se neke osobe biti podvrgnute poligrafskom ispitivanju kako bi se provjerila vjerodostojnost njihovih izjava. Biće još nekoliko novih ljudi ispitano. Čak će se za par ljudi koji su već dali svoje iskaze ponoviti ispitivanje. Jednostavno svaki detalj je bitan i ništa se ne prepušta slučaju. Sada čekamo rezultate vještačenja dlake. Ako se ispostavi da je dlaka Dankina, to je neoboriv dokaz i tada bi se tačno znalo ko od osumnjičenih govori istinu, izjavio dobro upućen izvor. Jedan od ključnih dokaza u ovom slučaju je dlaka pronađena u automobilu Fiat Panda za koju se vjeruje da pripada maloj Danki Ilić. Rezultat vještačenja ove dlake mogli bi značajno da utiču na dalje tog istrage. Na vještačenje je poslat ukupno 50 dijelova automobila, prvi rezultati su pokazali da na nekima od njih nema DNK djevojčice. Ipak analiza još nije završena jer je do sada obrađena samo polovina uzoraka. Praktično do sada analizirana polovina, ostala je još polovina, navodi izvor blizak istrazi. Očekuje se da će rezultate ostatka vještačenih predmeta stići uskoro što bi moglo doneti ključne informacije za razrešenje ovog zločina. Slučaj Dan Kilić nije samo pravosudna bitka, već tragična priča koja je pogodila cijelu zajednicu. Dok čekam rezultate vještačenja, dalje tog istrage ostaje nada da će pravda na kraju biti zadovoljena, a odgovorni za ovaj strašan zločin biti prevedeni pravdi. Nastavak istrage obećava nove preokrete i moguće rasvjetljavanje svih aspekata ovog misterioznog slučaja. Sve oči su uprte u nadležne institucije koje predano rade na tome da se istina otkrije i pravda zadovolji.